Građanska država znači da to bude muslimanska država u Europi. A Hrvati su njihova djedovna i njihovo kraljevstvo. Mi danas imamo pravo na Bosansko-hercegovačko kraljevstvo. Hrvati. Ne Srbi ni ovi. Da, povijesno pravo. Pa na povijesno pravo ima i niko nam ga ne može osporiti. Ali u ovome trenutku hrvatskome narodu na kraju krajeva Hrvati su 4 puta spasili Bosnu i Hercegovinu da postoji ovakva kakva je sada. A vi ste planirali te akcije? Pa planirali sve te operacije, sve znamo što je i razgovarali sa Tuđmanom što jeste. I to znaju se Amerikanci. Oni su nas zaustavili da ne uđemo. Ko je nama više u ovom trenutku prirodni saveznik ako već mora doći do određenog fajta, već ga ima u političkom i strateškom smislu, dakle Srbi ili Bošnjaci? Zašto muslimanska geopolitika ide na Hrvate? Pa zato su najčujniji, najslabiji. Pa zato su oni krenuli sa operacijom Neretva 90. I to je odgovor na to zašto je došlo do toga. Pa nego, pa sve se to zna, oni što imaju. Samo stjepci ne vide. I oni ne priznaju, zamislite koja je to nezahvalnost, a nije ni čudo, prvo su bili krivovjerci, onda su opet prešli na krivovjeri. Vanjsko krivovjeri, kršćanstvo, islam. 4 puta spasili Bosnu i Hercegovinu. Njih ništa ne znači što su 500.000 muslimana ovdje u Hrvatskoj državi. Svjedok sam to u operaciji Južni potez. Srpske postrojbe se nama predavala, imate s njima koliko god hoćete. Neće muslimama da ih ne pokolju. Nego nama. Hrvatima, hrvatskim snagama se predavala. Dakle, odgovor na ovo tvoje pitanje. Da, u ovome trenutku geopolitičke silnice su takve da Hrvati trebaju ići sa Srbima u Bosni i Hercegovini. U ovom trenutku, u geopolitičkom smislu. Nema vječnih prijatelja, ni vječnih neprijatelja, samo su interesi vječni. Da.